Dakle, iskoristila bih priliku da kratko rezimiram sve ono što klub Socijaldemokrati rade i radili su i planiraju raditi kako bi doprinijeli postizanju ravnopravnosti spolova u Hrvatskoj. Prošle godine, već nakon prvog slučaja femicida, pisali smo prijedlog izmjene kaznenog zakona kako bi se femicid uvrstio kao kazneno djelo, zasebno kazneno djelo u zakon. Glatko smo odbijeni. Pisali smo otvoreno pismo predsjedniku Vrhovnog suda kako bi se promijenila sudska praksa u slučajevima kažnjavanja rodno osnovanog nasilja, jer jedino Vrhovni sud može mijenjati takvu sudsku praksu. Međutim, nemamo apsolutno nikakvu reakciju ni od strane Vrhovnog suda. Zazivali smo nebrojeno puta Ured za ravnopravnost spolova Vlade Republike Hrvatske da se donese nacionalna politika za ravnopravnost spolova koja je kasni 7 godina. Umjesto nacionalne politike dobili smo nacionalni plan koji naravno kao takav dokument ne mora proći raspravu u Hrvatskom saboru i koji, naglašavam, ne predstavlja apsolutno nikakvu učinkovitu strategiju za borbu za ravnopravnost. Kad govorimo o simboličnim gestama, predlagali smo upravo prošli tjedan povodom 8. marta da se u Hrvatskom saboru jedan od salona nazove imenom Savke Dapčević Kučar, jer su svi ostali saloni, izuzev novinarske sobe, nazvani imenima muških heroja i ličnosti iz hrvatske povijesti. Bili smo dosta umjereni u tom zahtjevu, nismo tražili nikakva avangardna imena, nismo tražili nikakve ideološka spominjanja, jer smo htjeli dati prijedlog kakav bi trebao biti prihvatljiv svima. Jednako smo tako postupali i kad smo pisali zakon o pobačaju koji nije bio niti blizu onoliko avangardan koliko bi bio da smo mi u poziciji donositelja zakona, nego smo pisali nešto što bi trebalo biti prihvatljivo svima, ali bez obzira na to Vlada uporno odbija svaku inicijativu koja dolazi od oporbe, bez obzira koliko ona zaista imala merituma. Dakle smo se i u zakon o radu koji se donosio davali brojne amandmane, ne bi li bio pravedniji prema ženama na tržištu rada, ništa od toga nije prihvaćeno. U izradi nam je zaključak kojim bi se Vlada obvezala u sustav školstva uvesti i zakon i predmet o seksualnom obrazovanju u skladu sa službenim mišljenjem Republike Hrvatske o jednoj od europskih direktiva, jer naime naša vlada je na razini Europske unije puno liberalnija nego što je na razini same države. Tako da ono što tamo govore da oni bi ih napravili, to u konačnici i u stvarnosti u Hrvatskoj ne rade. Akcijski planovi koje svako državno tijelo mora imati, pa tako i ministarstva, sva o postizanju ravnopravnosti spolova u većini ministarstava ne postoje. O tome smo pitali Vladin ured za ravnopravnost spolova da nam točno pobroji tko ima, tko nema. 3 tjedna mi već nismo dobili odgovor od njih na to pitanje. Srećom imamo pitanja iz odgovore na zastupnička pitanja samih ministarstava. Radimo puno i na suradnji sa NGO-ovima, na suradnji sa pravobraniteljicom za ravnopravnost spolova. Predlažemo, nudimo inicijative, zakonske izmjene, međutim sve to ne pada na plodno tlo. Onaj tko se mora pokrenuti je Vlada Republike Hrvatske, jer u njihovim je rukama i moć i mogućnost da naprave nešto više od deklarativnog po pitanju postizanja ravnopravnosti spolova u Hrvatskoj. Da nam se ne dešavaju situacije da gledamo puzavce na glavnim trgovima u hrvatskim gradovima kako čiste podove zazivajući na neravnopravnost. Da nam se ne dešavaju situacije da u sabornici doživljavamo seksističke ispade, pa onda opet kao prvi jedini klub mi imamo pravilnik o postupanju u slučajevima seksualnog uznemiravanja i nasilja. Pozivamo Hrvatski sabor da napravi to isto, da bismo u konačnici dobili nekakav kodeks koji je kamilica koji se uopće ne osvrće na problem seksizama u hrvatskoj sabornici. Potrebno je da oni koji imaju moć u rukama reagiraju, a mi ćemo kao oporba nastaviti se boriti, nastaviti osvještavati, nastaviti upozoravati na probleme. Sretan nam 8. mart, mora nam i dalje biti borben. Zahvaljujem. Kada ste došli na ideju da predložite nazivanje jednog saborskog salona po Savki Dapčević Kučar, kada ste to upustili u proceduru i jeste li to sada to lično kao? Pušteno je u proceduru prošli tjedan, namjerno smo htjeli dati
par dana vremena da ne ispadne da dajemo baš danas u proceduru, pa danas tvrdimo, nismo dobili odgovor, ali dovoljno je vremena bilo da se barem dobije nekakav signal da to je ok prijedlog. Došli smo na ideju zato što kad idemo po razno raznim tim sjednicama odbora i slično po tim salonima, uvijek kažemo idemo kod Radića, idemo kod ovog, idemo kod onog, pa smo shvatili da uvijek idemo u salon da se svi zovu muškim imenom. I čak i oni saloni koji nemaju muško ime imaju tako zeleni salon. On može dobiti ime ženske heroine, on može dobiti ime političarke koja je u Hrvatskoj neprikosnovena, ne bi trebala nijednoj političkoj struji biti sporna. Savka Dapčević Kučar je poznata žena koja je u hrvatskoj politici puno doprinijela i ne vidimo zašto bi to bio problem. I zapravo se veselimo odgovoru, baš me zanima što će nam odgovoriti.